Što spomenuti nego činjenicu da po članku 94 predsjednik brine za redovito i usklađeno djelovanje kao i za stabilnost državne vlasti, što znači da u odnosu na premijera Milanovića i njegovu vlast koji su Hrvatsku doveli do ruba ponora, mora biti puno odlučniji, da mora pozivati i prozivati na odgovornost i da ih mora pitati što je to što vi, dame i gospodo, namjeravate učiniti za ovu državu da nas izvučete iz krize, da nas maknete s ruba ponora za koji kaže i gotovo 90% hrvatskih građana da smo se našli.